Izložba u Istočnom Sarajevu je 13. samostalna izložba poznate umjetnice koja je 2001. godine diplomirala na Akademiji likovnih umjetnosti u Trebinju, a magistrirala 2006. godine na Akademiji umjetnosti u Banja Luci i svakako već zauzima zapaženo mjesto na likovnoj sceni Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Vera Kekić kaže da nastoji suštinskim vrijednostima koračati kroz život. Oni čine njen put spasenja, a svoja najljepša iskustva kroz umjetnička djela želi da podijeli sa drugima. Ono što je suština i ono što ja zapravo želim ovom izložbom i svim ovim mojim radovima, upravo je ta emocija, upravo je ono što nam danas ima negdje fali, bar tako ja prosuđujem, u ovom sivilu treba nam malo više svjetlosti, malo više poštovanja, malo više iskrenosti prema samim sebi. Danas ljudi puno lažu, ja sam to primijetila, baš mi se ne sviđa, onako bez razloga. Malo da budemo prosto jednostavniji, iskreniji, kako bi se reklo, kako bi jedan veliki čovjek naš rekao, budimo ljudi. Za svoje likovne radove višestruko je nagrađivana. Član je Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine i Udruženja europskih umjetnika. Izlagala je na preko 50 kolektivnih izložbi u više europskih zemalja.